Imali su pogled uprt u zrak i Zagrepčani, a dijelu njih je sada usmjeren na tlo. Naime, u petak oko 21 sat nebo nad zapadnim dijelom grada proparala je vatrena kugla. Na prvu očevicima nije bilo jasno pada li to neka letjelica, no poslije je stigla potvrda da riječ je o meteoru iz svemira koji se kreće prema Sloveniji. Isti je tren krenula i potraga za ovim vrijednim predmetom. Po više detalja idemo i Dibalen u zvjezdarnicu Višnjan. Ida, znali se o kolikim se meteoritom traga? Koliko je on velik? U stvari ne zna se ništa. Ne zna se u stvari da li je to meteorit ili nešto drugo. Tako barem kaže naš sugovornik gospodin Korado Korlević. O čemu je riječ? Kakve informacije imate za sada? Ma imamo onaj video koji su vjerojatno i svi vidjeli. Vidi se udarni val visoke temperature ispred objekta koji svemira ulazi u zemljenu atmosferu. Onaj dio koji ne znamo je da li je prirodni ili je umjetni, jer i svemirsko smeće kad ulazi u atmosferu, ako je veliki komad, bi proizveo isti efekat ono koji smo gledali. Ono što sad treba odraditi je potražiti videa sa nadzornih kamera. Znači to je dovoljno sjajno, dovoljno veliko da kamere sa parkiranja sa banaka iz trgovina su ga uhvatile i ako budemo imali tri kamere, onda možemo zaključiti koliko je veliko, gdje je otišlo, otkud je došlo i eventualno gdje je palo. Viđanje je iznad Zagreba, međutim, gdje bi to po vama moglo pasti? Gdje bi se ta potraga trebala organizirati? Zagreb je preblizu Slovenije, tako da u ovom slučaju sve što ide i ono što smo gledali na videu, vjerojatno je visina preko 50 km, tako da je daleko, daleko, možda čak i u Austriju. Naprosto treba nam sada podaci. Kada dobijete te podatke, odnosno ako dobijete snimke sa kamera, onda vi, znanstvenici, u stvari krećete u potragu, ali za vama će i brojni ljudi znati željnici, to tako obično bude, jel? A ti brojni ljudi se ne budu uspjeli snaći, jer nakon što se taj dio odradi, mi moramo dobiti mjerenja sondašnih balona za vidjeti kamo to vjetrovi nose. Znači, taj komad, ono što smo gledali u atmosferi, on svijetli. Jednog trenutka će usporiti toliko da više ne svijetli. I to je negdje obično 24 km. I nakon toga pada, ako nešto ostane, i njega visinski vjetrovi nose. I to je ono što baloni se puštaju s aerodroma dva puta dnevno i daju nam gdje su visinski vjetrovi. Onda se i to mora uzeti u račun kamo je vjetar odnio taj komad koji padne. Tako da može biti od idealnog i par kilometara u stranu da su ga vjetrovi odnijeli. Zadnji put kad je viđan na Zagrebom, pa je kod Novog Mesta u Sloveniji. Tako da nije nešto da kad ga ti vidiš da je to blizu. U svakom slučaju mi ćemo pratiti vas dok vi pratite tu situaciju. Hvala vam lijepa na objašnjenjima. Evo, čuli smo gospodina Korada Korlevića. Potraga tek u stvari kreće, tek treba vidjeti gdje je taj objekt pao. Hvala na ovim dodatnim informacijama.